Lako ti je sad, vidjet ćeš kad pođeš u školu, nije učiteljica majka. Lako ti je u osnovnoj, vidjet ćeš kad dođeš u srednju, nisu profesori nastavnici. Lako ti je dok ideš u školu, vidjet ćeš kad se zaposliš, znaćeš što je tuđi ćaća. Lako ti je dok si momak, vidjet ćeš kad se oženiš. Ma šta ti pričaš, u školi svašta naučit, kad se zaposlim imat svoje novčiće, kad se oženim imat svoju ženu. Lako ih je uzgajati, lijepo izgledaju, pa su našli svoje mjesto u brojnim parkovima i okućnicama. Cvjetovi su im većinom žuti, kultivirani su, pa ih ima puno vrsta. A ima i bijelih, oni su divlji, stoga ih je manje. Miris narcisa je opojan i u velikim količinama toksičan. U problemu narcisoidnosti toksin je riječ. Na sjednicama se ne oglašava, ni pod razno. Ali kad završi sjednica, tada sam kraljica. Mogu slobodno, dobronamjerno komentirati, ogovarati, insinuirati za opće dobro. Nitko nije mislio ono što je rekao. Svi misle nešto drugo. A ja znam što. Nisam ja od jučer. Da se prihvatim neke funkcije, ni u ludilu. Sposobna sam, to se zna. Čestita samo tako. Ali što bih ja trošila vrijeme na društvene probleme, to će netko drugi. Lako bih ja doprinos društvu dala, ali ipak neka hvala. Onda ne bih stigla sve izanalizirati. Ostalo bi upražnjeno mjesto komentatora. A i to netko mora. Tu je naše društvo deficitarno. Lako je ići na sastanke i pričati. Ja ostajem pri svom časnom zanatu. Dosta mi je moga posla i mojih problema. Za pojavnosti u društvu mimo sve volje vremena nema. To će sigurno netko drugi. Cvijet je dobio ime prema Narcisu, liku iz grčke mitologije. Kako kaže legenda, Narcis je živio u grčkom gradu Tespiji u Beotiji. Bio je prelijep mladić. Jednog dana dok je bio u lovu, vidjela ga je i u njega se zaljubila nimfa Eho. Nakon što je odbio i na taj način slomio srce, Eho je zatražila od Nemezeide, božice pravedne kazne, da i njega kazni jednakom patnjom. To je učinila. Jednog dana žeda nakon lova, Narcis se nagne nad vodu želeći se napiti. Stojeći tako nad vodom, Narcis ugleda svoj odraz i istog trena se zaljubi. No što je više pokušavao zagrliti sebe, poljubiti usne koje mu se primiču, to se više razočarava i pati zbog toga što shvaća da mu je to nemoguće. Oplakuje svoju sudbinu, vječno odvojen od objekta svoje ljubavi. On prvi put doživljava gubitak i tugu. Legenda kaže kako od boli umro na obali, te se u trenutku smrti preobrazio u cvijet. Oni koji su tražili njegovo tijelo, pronašli su samo cvijet i nazvali ga po njegovom imenu Narcis. Ti da mene voliš, znala bi što mi treba. Znala bi što mislim. Potrudila bi se misliti kao ja. Kad ja pričam, ti bi šutjela. U svemu bi me podržavala, ne bi mi se suprotstavljala i tako svađu tražila. Vas da bi za me bila uređena i raspoložena. A ja bih isplanirao svaku sekundu tvoga vremena. Kasno bi lijegala, rano ustajala i cijeli dan nešto radila, da se ne ulegneš. To nije zdravo. Za tvoje dobro govorim.
Kad god stignem, ja bi te nadgledao, da te naučim kako što treba. I još bih upravljao s tvojom plaćom i sa svim tvojim imetkom, da ti mene imalo voliš. U cijelu knjigu u gradu Narcisa nekako indirektno provlači se riječ moraš. Mogli bismo svi postaviti pitanje koliko često sebi i svojima kažemo tu istu jednostavnu riječ. Pa kažemo moraš ovo, moraš ono, a nakon par trenutaka kažemo moraš se samo umrijeti. Koliko egoizma i samoljublja u tako jednostavnoj rečenici. Da u jednom trenutku tražimo jednu stvar, a u drugom trenutku nešto drugo, govorimo svojoj djeci. Pa moglo bi se reći da ta rečenica da moramo nešto se provlačila kroz cijelo naše djetinjstvo, a mi smo donekle to prebacili na svoju djecu, u svoje roditeljstvo. Moglo bi se reći da jedna od prvih karakteristika Narcisa, ljubav, govorina, tu čitajte, zapovijedanja u imperativu. Toliko samoljublje koje graniči sa posesivnošću, jer kako će Narcis nešto reći ako ujedno neće i nametnuti, zapovijedati, skoro pa nasilno postaviti se i svojom retorikom zaglupivati drugu osobu. U knjizi autorice to na zanimljiv način opisuje u scenama vezani uz kavu i takve neke trenutke. To je stalna stanja luicidnosti tih lokalnih mudraca i višestrukih doktora znanosti koji svojim stavima i mislima doslovno zarobljava ljude u svojoj okolini, a da pritom nisu ni svjesni koliko njihovo samoljublje uništava i tlači. Kroz knjigu se osjeća svojevrsna kritika društvu i njegovim navikama, kao što mi volimo kazati, tako svi, običaje, nećemo mi valjda jedini i slične neke rečenice. Pitanje se postavlja koliko je ta ljubav prema socijalnim navikama uvijek dobra i zdrava. Je li potrebno da sve ostane između četiri zida ili neka dobro da neka neutralna osoba, neko sa strane, čuje to i bude glas razuma. Ali u psihologiji se isto pokazao da ljudi jednostavnije pričaju strancima i najdublje tajne i najteže tajne kažu slučajnom prolazniku, jer misli da ga on neće prepoznati, da ga on neće sutradan ponovno vidjeti, da ga neće osuditi. Ali ponajviše se tu prepozna Narcis. Zašto? Zato što Narcis se boji takvog načina govora, boji se pričati o sebi. Jer on se boji da će neka druga strana postati glas razuma ili osoba koja će ga upozoriti. A Narcisi se ne vole upozoravati, oni misle da uvijek sve znaju. Možda ih ne gledamo tako. Davno su nam poslali zahtjev za prijateljstvo i još čekaju da ga prihvatimo. Otvorit će nam put do ljudskog srca, otkrit će nam spoznaje ljudskog uma i nauk Božje volje. Tko to može od njih bolje? Izgovorene ili napisane u pravo vrijeme, objavljene, pročitane, razumljene, uvažene, tako veličanstvene i moćne riječi. To help me cope with anything, if you see the wonder of a fairy tale, you can take the future even if you fail. I believe in angels, something good in everything I see. I believe in angels when I know the time is right for me. I'll cross the street, I have a dream. A Sara nažalost nije tu s nama večeras, imala je nekih poslovnih obveza, pa sam evo ja dobio priliku da vam prenesem njenu poruku. Dakle, Sara kaže: najiskrenije mi je žao što zbog nekih osobnih obveza nisam u mogućnosti stajati ovdje pred svima vama i ispričati vam anegdotu koja je na izgled sitna i nebitna, promijenila velike i bitne stvari u meni. Međutim, uvjerena sam da će ju David jednako dobro dočarati. U 5. sam razredu osnovne škole bila Narcis.
Dobila sam prvu tricu iz hrvatskog jezika, jedanaestogodišnjakinja koja je voljela čitati i pisati, nisam razumjela zašto je moj gramatički ispravan sastav dobio 3, a ne 5. Da stvar bude još gora, zaredala sam trice na nekoliko sljedećih zadaćnica. Kako je prosjek padao, tako je ljutnja prema mojoj nastavnici hrvatskog jezika, Renatina Letlić, sve više i više rasla. Odlučila sam saznati zašto ja, koja sam uvijek sebe držala osobom koja odlično piše sastave, dobivam uporno dvice i trice iz istih. Kada sam ju pitala zašto je to tako, moja nastavnica Renata je imala jednostavan odgovor. Nemoj pisati ono što misliš da bi se meni trebalo svidjeti. I upravo se to urezalo u moje pamćenje i vodilo me kao glavna smjernica i kroz neke druge situacije u životu. Moja nastavnica je meni, malom narcisu, otvorila oči kako u životu neke stvari ne trebaju biti šablonski i po računici. I da samo zato što je nešto onako kako smo naučili, ne znači da je ispravno. Sada kao studentica psihologije znam da konstruktivna kritika zahtjeva određenu zrelost kako bi usmjerila k pozitivnoj promjeni, a ne samo ušla na jedno, a izašla na drugo uho, ili čak bivala uvredom. Iskreno, nadam se da će svatko, prije nego što se nađe uvrijeđenim nakon ove knjige, prvo preispitati sebe i malo se pozabaviti samim sobom. Zato, poštovana nastavnice Naletlić, bit ću toliko slobodna da vam se u svoje ime i u ime svih generacija kojima ste predavali zahvalim što pozivate na odgovornost, ne samo male, nego i one velike. Rušite stereotipe i predrasude, dovodite u upit mnoge svetinje iza kojih se nerijetko krije nešto drugo, te na kraju hvala vam što nam otvarate oči da budemo jedan od mnogih narcisa u ovom gradu. Kad beba plače, ne uči je na ruke, vazda ćeš je nosati. Namiri i ostavi da leži, ušutjet će se. Kad dijete nešto razbije ili prolije šipku u ruku, da više ništa ne dirne. Kad školarac dođe kući, zaleti ga pitanjima u školi, a onda brže bolje nek piše zadaću. Do iznemoglosti da sve stigne. Kad mlađarče kući zakasni, odmah na galami, ne pitaj ništa, nit ga sasluša. Ni djeci, ni mladima ne dajte slobodna vremena, treba njih dobro zaokupiti. Čim prohodaju, nek nešto rade, da sve znaju, da ih ništa ne može iznenaditi kad odrastu. Pričajte im o bolestima, lijekovima, nesrećama, smrtnim slučajima, pričajte što više tragedija. Pričajte ono što nije za njihove uši, da ih nimalo ne zanima. Sigurno će im trebati sve za što ste ih pripremili. A imat će kad biti bezbrižna djeca, ako ne prije, onda kad odrastu. Imat će kad i mladi biti, ako ništa, kad ostare. Osjećaj. Za njih nismo imali vremena. A trebalo nam je samo malo tišine, malo samoće i skromnosti. Nadječavali ih TV programi, mobiteli, zaglušivala ih buka, potiskivala ih nepotrebne priče, izgurivalo ih utrkivanje, sustizanje, prestizanje, borba za opstanak, napredak. Odjednom nestadoše. Nema ih više. Nema osjećaja. Samo strah ostao. Da gospodari. Strategija. Locirati neprijatelja. Doznati njegove slabe točke. Naoružati se informacijama, voljom i upornošću. Dotući ga u sebi. Istjerati iz doma, iz društva, osloboditi grad. Zloba i zavist ne smiju vladati. Svi ćemo nastradati. Koja sada misliš da sretnica si,
što ništa strašno osjetila nisi i nadaš se da će te sve nekako zaobići. Znaj, čovjek je društveno biće, slika je i odraz društva, pa sve što se događa u okružju tvome i nate se polako spušta. Renata je pod svoj poetski mikroskop stavila najteže probleme svoga vremena i svoje sredine, te ih pjesnički secira, analizira i bez sustezanja kroz stihove progovara što misli o njima, o tom zlu našeg vremena, o obiteljskom nasilju, mobingu koji nažalost nerijetno završava i ubojstvom. Ona ništa ne trpa pod tepih. Ona se ne ustručava otvoreno progovoriti i osuditi ne samo ono loše što se događa iza zatvorenih vrata naših kuća, nego i ono ružno i opasno ponašanje kojekakvih moćnika koji su preko noći i tuđe muke iz opanaka uskočili u Mercedese i Jaguare. Pjesnikinja bez straha govori o malograđanskom mentalitetu naših čaršija, koji su samo vizualno dosegle evropske urbanističke manire, urbanistički štih, a zapravo se po ponašanju, a zapravo su po ponašanju ostale i patrijarhalne i konzervativne, ali još gore zavidne, pa ponekad i zle. A da bi prikrili svoj primitivizam, ne pomaže ni marka auta, ni marka šminke, ni odjeće, a bome ni kupljene fakultetske diplome, ali ni to narcise ne zadovoljava, treba što prije dobiti kakvu titulu doktora, pa nije loše i akademika. Ako je moguće, a moguće je, jer to zavisi od političkog položaja i naravno debljine novčanika, doći dakle i do titula akademika i slično. Sve ovo što je u manjoj ili većoj mjeri sadržaj ove knjige, ovo što govorim sadržaj ove knjige, kad budete čitali, vidjet ćete. Motivi njenih pjesama doveli su autoricu do logičkog zaključka da bi najprikladniji naslov njene prve tiskane knjige bio, čuli ste već, U gradu Narcisa. Čitajući ove pjesme mi ulazimo u dobro kamuflirani svijet, tobože uspješnih i svetih obitelji, dok iz pozadine do nas dopiru zlonamjerna ogovaranja, ucifrane i namirisane gospode. Mi vidimo i dvostruka mjerila poštenja lokalnih tajkuna i političara, a tamo, negdje iza vrata i prozorskih zavjesa, čuju se uzdasi pa i krici. Novokomponirane napuhane intelektualne veličine razbacuju se frazama, a kuhinski, dnevni boravci, spavače sobe pune su primitivizma, ponekad i psovki, ali iznad svega dugih i mučnih šutnji. Ipak, da ne bi bilo dvojbe, i da sve nije crno i u našim obiteljima, ni u našim gradićima, pa ni u našem gradu Narcisa, autorica je u ovu zbirku uvrstila i pozitivne pjesme, primjere u kojima susrećemo brigu, ljubav i nježnost. Podiže poetski spomenik svojim roditeljima. I naravno, kod takvih roditelja na sreću, nije malo. I upravo ove pjesme pokazuju da Renata nije nikakav borbeni ni zadati aktivist, kako bi se moglo nekome činiti. Ona u ovom manje brojnom pjesničkom dijelu svoje zbirke pozitivno valorizira sve one obiteljske ljudske vrijednosti za koje bi oni zadrtiji mogli reći da su dio prošlosti, i to one patrijarhalne zaostale. To nikako nije slučaj s ovim pjesmama, niti je to stava autorice. Ona dobro zna da je ljubav i briga za dijete i čovjeka, empatija za sve drage, stara kao i sama ljudska vrsta. Ova zbirka pjesama, njena tematika, posebno autoričin pristup obradi ovako teških tema, nije česta na hrvatskoj književnoj pozornici. Posebno u onom njezinom dijelu koji nastaje u Bosni i Hercegovini. Posebno treba istaknuti da ovakav ženski poetski rukopis još nije vidjela Hercegovina. Mi smo prije 4 godine dobili antologiju širokogriješnih pjesnika i književnika. Tamo je 15 pjesnikinja.
Nadamo se sad će se u sljedećem izdanju naći 16 Renata, pa ćete vidjeti i moći usporediti poetski način njih i nje. Izabrati ovakav sadržaj, odlučiti se za ovako radikalan pristup, za ovakvu oštrinu poetske kritike znači izložiti se nedobronamjernim kritikama, zapravo ogovaranjima poznatim i u ovoj zbirci, pa i ovog kratkog pogovora i njegovog pokušaja analize ove prve knjige pjesama Renate Nalepević. Čast mi je i zadovoljstvo predstaviti autoricu knjige U gradu Narcisa, kolegicu, prijateljicu, ženu, koja već 25 godina živi prosvjetu, 22 godine živi brak i 47 godina živi život. Profesorica hrvatskog jezika i književnosti Renata Nalepević. Pozdravimo je prijatelju. Ne mogu da ne izrazim osobito divljenje ženi koja uza sve svoje obaveze i životne teškoće, pritisnuta poput svih nas teretom vremena u kojem živimo, trsi da bi pročistila put onima koji dolaze iza nje. Trsi ona britkim umom i pristupom koji je svima razumljiv, jasan, kako to rade vrhunski majstori prosvjete. Ona ne proziva, ona ne sudi, ona podiže svijest o problemu koji je tihi ubojica ljudske duše. Nakon ove večeri mnogi će zastati, mnogi će zastati. Također se zahvaljujem svojim suradnicima, gospodinu Jozi Mariću, gospodinu Vladimiru Mikuliću, gospodinu Vojku Jeliću, na razumijevanju i strpljenju tijekom cijele ove prošle godine koliko je ovaj rad sve skupa trajao. Zahvaljujem svima koji su na bilo koji način pomogli da ova knjiga ugleda svjetlo dana. Nadam se da ćete moje poruke ispravno razumjeti i uživati u životu. Ponesite večeras odavde čar djetinjstva i notu mladosti okićenu s velikim osmijehom. Sada ću ja osobno najaviti jednog velikog čovjeka, mog prijatelja, radnog kolegu, koji je stavio točku na i ovoj knjizi, koji je uradio ilustracije za knjigu, bez kojih ova knjiga ne bi bila ono što jeste. Gospodine. Mislio sam reći ovo, pa kad su pola rekli pa ovo, pa onda ovo, pa ovo, pa ovo i na kraju. Sve je rečeno. Ja sam samo napravio nekoliko ilustracija po nekim pjesmama na koje mi je Renata skrenula pažnju. Naravno, znate da radimo zajedno na Netupi. Ja sam to nekako nacrtao, ona je bila jako zadovoljna. Vidjet ćete u knjizi. Ja bih samo rekao, ovu knjigu shvatite kao baču vina. Nemojte se napiti odmah, poznat će vam. Jednu po jednu, znate, posle ručka ide čaša vina i čovjek uživa u njoj. Renata, nisam pročitao sve, zaista. Jer kad pročitaš jednu, svi smo mi, vidjeli ste ovu djecu, ja sam oduševljen, meni suze krenu kad djevojčica čita sa emocijama, kad pravilno dikciju ima i ovo ono, mi uživamo u tome, neki drugi nisu, naravno, šta im ja mogu kad nisu nastavnici. uživajte u knjizi, imate u čemu, u Hercegovini komparacija pridjeva lijep glas i kad je Renata spomenula natise, lip, lipši i nume. Ja po vokaciji crtač, ja sam njoj nacrtao natpise za uspomenu na ovu večer.